mi se dogoditi ukoliko na sudu odbijem svjedočiti? Koja prava imam kao žrtva? Kako izgleda svjedočenje? Mogu li doći s pratnjom? Samo su neka od pitanja na koja ženska grupa Karlovac Korak ima odgovore i želi pomoći svima koji su žrtve ili svjedoci kaznenih djela bilo koje vrste. Predstavnice grupe Korak izašle su među građane i informirale ih o podršci koju nude. Ženska grupa Karlovac Korak pruža besplatnu psihosocijalnu podršku ljudima diljem Karlovačke i Ličko-senjske županije. Iako se nazivaju ženskom grupom, podršku daju jednako i ženama i muškarcima, kao žrtvama u različitim vrstama nasilja i prijestupa. Ovdje se radi o svim kaznenim djelima i o prekršajima nasilja u obitelji. Dakle, iako mi kao ženska grupa, znači primarno smo, nekako nas prepoznaju kroz rad sa ženama i sa djecom koje su žrtve nasilja u obitelji, mi ovdje pokrivamo sva kaznena djela. No i dalje, dakle, vidimo da nam se najviše javljaju, ali ne samo nama, nego na razini cijele mreže podrške, upravo znači, stranke koje baš imaju problema sa nasiljem u obitelji i imamo, recimo, jako puno prijetnji. To su nekako dvije vrste kaznenih djela koje su nam najčešće. I sve češće nam je i, dakle, seksualno nasilje, nažalost. U sve to nešto rijeđe pomoć traže žrtve razbojništva, krađa, nametljivog ponašanja i sl. Ispričala nam je voditeljica aktivnosti ženske grupe Karlovac Korak Sandra Turkanović. Na kraju prve godine provedbe imali smo 61 korisnika, odnosno korisnicu, a na kraju 2019. godine imali smo ih 103. Znači, značajan je porast. Jednako tako i u uslugama. Kad govorimo o uslugama, tu se radi o emocionalnoj podršci, o informacijama, o pravima koje žrtva, odnosno svjedok, imaju, o pravnom, psihološkom savjetovanju, pratnjama na sud, pratnjama na druge institucije kao što su županijska i državna odvjetništva, centri za socijalnu skrb, policijske postaje, hitne medicinske pomoći, znači sve ono gdje zapravo žrtva treba pomoć. Tu su usluge također jako rasle, znači u 2018. prvoj godini provedbe bilo je nekih 320 usluga ukupno, 2019. godine na kraju bilo ih je 569. Ženskoj grupi Karlovac Korak podršku, ali i financijsku pomoć pružaju grad Karlovac sa 200.000 i Karlovačka županija sa 100.000 kuna godišnje. Dakle, taj novac će biti utrošen za dio rada psihologa, za dio rada administrativnog osoblja koje je isto tako jako važno u tim procesima i za dio rada voditelja skloništa. Dakle, županija financijski podupira svake godine otprilike sa 100.000 kuna ovu udrugu i to je ona poveznica između nas i udruge. Danas je puno bolje prepoznavanje problema nego ranije, no još uvijek je potrebno senzibilizirati javnost da sve što se može okarakterizirati kao kazneno djelo prijave, zaključila je pročelnica za hrvatske branitelje i zdravstvo Karlovačke županije Maja Vučinić-Knežević. Dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav u još jednoj emisiji Ravnopravne među nama. Današnja gošća je Sandra Turkanović, pravnica ženske grupe Karlovac Korak i voditeljica programa Mreža podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela. Dobrodošla. Dobar dan. Evo, Sandra, vi ste naša česta gošća. Današnji nam je povod Europski dan žrtava kaznenih djela koji je bio 22. veljače, kojega ste i vi obilježili javnom akcijom za građane Karlovca, ali bilo je toga još, pa ćete nam evo kratko ovoga reći što ste sve tim povodom organizirali. Evo, dobar dan još jednom i lijep pozdrav vašim gledateljima i gledateljicama. Da, možda su neki od njih i vidjeli već neke priloge vezano uz te javne akcije. Dakle, radi se o javnim akcijama koje smo organizirali 21. veljače u Korenici u Ličko-senjskoj županiji i 22. veljače u Karlovcu, dakle za stanovnike, odnosno građane, građanke Karlovca, ali općenito Karlovačke županije. To je, dakle, su bile javne akcije koje smo organizirali povodom, kako ste i rekli, Europskog dana žrtava kaznenih djela koji se i obilježava 22. veljače, a bile su zapravo dio nacionalne kampanje unutar programa Mreža podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela.
Što znači da su sve one organizacije, dakle njih 11, koji sudjeluju i sudjeluju u ovom programu i provode usluge unutar programa, na isti dan imale svaka po jednu javnu akciju, odnosno one udruge koje pokrivaju dvije županije, kao što smo recimo mi, onda smo imali dan za danom. Bio je tu jedan okrugli stol, isto kratko da čujemo. Da, znači bio je okrugli stol u organizaciji Ministarstva pravosuđa 19. veljače, gdje su zapravo bili predstavnici Ministarstva pravosuđa, Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, zatim predstavnice Hrvatskog pravnog centra, Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela. Zatim bila je tu i kolegica iz ženske sobe, s obzirom da su oni koordinatori upravo ovog programa Mreža podrške, pa je predstavila i rezultate među ostalim toga programa. Dakle, raspravljalo se o tom sustavu podrške žrtvama, gledalo se gdje zapravo još postoji prostore za unapređenje. U svakom slučaju naglašena je od više dionika i izlagača važnost organizacija civilnog društva i važna suradnja između institucija i tih organizacija, a to zapravo je ono što mi i radimo kroz ovaj program i na čemu zapravo stalno radimo i želimo unaprijediti tu suradnju kako bi i položaj same žrtve bio unaprijeđen i kako bi se prava što više i koristila, kako bi ih zapravo žrtve mogle što bolje i ostvariti. O programu smo već govorili, ali vjerujem da je uvijek dobra prilika da podsjetimo o čemu se radi. Zapravo, evo ukratko, za one koji možda nisu se još susreli, kakav je to program, kome je namijenjen, koje su usluge uključene i tako. Pa da, dakle, radi se o programu koji je zamišljen kao trogodišnji program. Počeo je 1.1.2018. i traje do kraja ove godine. Kao što sam spomenula, koordinatorica je ženska soba Centar za seksualna prava iz Zagreba, a u programu sudjeluje još 10 organizacija civilnog društva s područja 13 županija. I to onih županija pri kojima ne postoje osnovani odjeli za podršku žrtvama i svjedocima, koji inače postoje pri županijskim sudovima, ali samo u 7 županija. Tako da ovih preostalih 13 koji nemaju takve odjele, tu je Ministarstvo pravosuđa kao donator zamislilo da zapravo uvede udruge koje bi pružale one usluge koje pružaju odjeli, kako bi na taj način učinila dostupnim prava žrtvama i svjedocima na području cijele Republike Hrvatske. Ono, dakle, što se kroz nekako praksu iskristaliziralo temeljem onoga što je određeno programom i temeljem nadležnosti ovlasti koje odjeli za podršku imaju, je to da zapravo mi sad kao organizacije civilnog društva pružamo nekako širi spektar usluga nego odjeli. Dakle, odjeli mogu recimo raditi, davati strankama informacije o pravima, ići s njima na pratnju kao osoba od povjerenja, dakle na raspravu, na ročište i slično. Oni su u pravilu samo stacionirani su u određenom sudu i tu mogu pružati usluge. Mi možemo po raznim recimo sudovima, znači nismo ograničeni u tom smislu, ali velim, to je tako jer je njima tako propisano. Mi možemo pružati pravno i psihološko savjetovanje koje oni ne mogu. Ali imamo recimo jako lijepu suradnju sa odjelima. U konačnici, u početku kada smo tek počinjali s ovim programom, kada smo mi prolazili edukacije, onda su zaposlenici nekih odjela bili predavači koji su nama zapravo govorili na koji način, kako i što sve oni rade, što nam je svakako pomoglo. Pa i sad kad imamo recimo neke situacije da nam je stranka ima prebivalište u Karlovcu, ali recimo kazneno djelo se dogodilo primjerice u Zagrebu pa se tamo vodi postupak, mi često sa njima onda i surađujemo i nekad idemo mi u pratnju, nekad idu oni u pratnju i slično. Tako da stvarno evo imamo pozitivna iskustva. Evo rekli ste, program je započeo 1.1.2018. Sada smo evo na početku posljednje godine, je li tako? Dvije godine i dva mjeseca pune provedbe. Kakvi su rezultati? Jesu li građani prepoznali ovaj program? Evo, sigurno imate nekakve pokazatelje da vidite gdje smo. Pa rezultati su više nego dobri. Porast je više nego očit, pogotovo u određenim uslugama. Dakle,
pravno, psihološko savjetovanje, to nam je raslo za duplo. Broj korisnika recimo u prvoj godini nam je bio 61 korisnik, odnosno korisnica za područje Karlovačke i Ličko-senjske županije, jer na te dvije županije mi pružamo usluge kroz ovaj program. U prošloj godini, dakle, bila su 103 korisnika. Isto tako, broj usluga je znatno rastao. Prve godine, dakle 2018. bilo je nekakvih 300-tinjak usluga, a 2019. 569. Znači, skoro pa duplo, recimo. Što je s tim da, recimo, u prvoj godini provedbe smo mi sa direktnim radom sa strankama počeli tek negdje polovicom travnja, iz razloga što prije toga smo mi imali edukacije, zaista opsežne, kako bi mogli raditi sa žrtvama kaznenih djela. Tako da, evo, to čak onda ni nisu pokazatelji za cijelu 2018. nego, znači, od polovice četvrtoga pa nadalje. Očito je da ljudi prepoznaju i naš rad i usluge koje pružamo i sve više nam se i javljaju. Ono što nas veseli je da nam se sve više javljaju i muškarci. Naše ime udruge je možda malo zbunjujuće, ženska grupa, pa mi onda volimo stalno naglasiti, zaista otvoreni smo i za žene i za muškarce, jednima i drugima pružamo podršku i mogu nam se slobodno i sa povjerenjem, dakle, javiti. Bitno nam je da su punoljetni, mi kroz ovaj program radimo sa punoljetnim osobama, no ukoliko se radi o tome da je primjerice dijete žrtva ili svjedok u nekom kaznenom dijelu ili u prekršaju nasilja u obitelji, mi ne možemo direktno raditi sa djetetom, ali mi možemo pomoći, osnažiti, dati informacije roditelju ili skrbniku kako bi zapravo njega ojačali i informirali da može onda pomoći svom djetetu. Tako da i u tim situacijama pružamo usluge. Evo baš isto onaj okrugli stol kojeg smo malo prije spomenuli. Kolegica iz ženske sobe isto je iznijela podatke na razini čitave mreže. Isto tako, dakle, vidi se veliki porast, preko 100% su rasle usluge na razini mreže cijele, kad se radi o pravnom savjetovanju, psihološkom savjetovanju. Što se tiče pratnje na sud, to je poraslo za nekih 60%. Pratnje na druge institucije, to su županijska odvjetništva, općinska odvjetništva, policija, centri za socijalnu skrb, ali mogu biti neke druge institucije. To je poraslo za nekih 45%, dakle, kad uspoređujemo 2018. sa 2019. Ove dvije godine za koje imamo podatke. Tako da, očito je da potreba ima. Danas naši sugrađani prepoznaju i nama je zapravo odlično što traže pomoć, jer kad se već nađu u takvoj jednoj situaciji koja je zasigurno svima neugodna, mislim, tko voli biti žrtva bilo kakvog kaznenog djela, tko voli ići po institucijama, nikome to baš nije zabava. To su zapravo krajnje stresne situacije. Onda zapravo ih pozivamo, neka nam se jave što prije, pa ćemo vidjeti gdje im možemo pomoći. Što nam se u ranijoj fazi jave, to im lakše možemo pomoći. Znači, podsjećam da mi možemo sa njima ići na policiju prijaviti djelo. Znači, to se zove, to je zapravo institut osobe od povjerenja. Ili ono kad govorim pratnja na policiju, na odvjetništvo, na sud, znači pričamo o tome. Možemo ići na državno odvjetništvo, na sud. Naša je zapravo uloga kroz tu osobu od povjerenja pomoći ljudima da što bezbolnije prođu cijeli taj proces od prijave pa do, recimo, okončanja kaznenog postupka. S tim da naglašavam da nam se ljudi mogu javiti iako kazneno djelo još nije prijavljeno. Znači, ne mora biti prijavljeno, nije uvjet. Čak i ako je sudski postupak završio neposredno poslije, pa imaju još potrebu za određenim uslugama, to su najčešće psihološke usluge, znači psihološko savjetovanje, jer neke traume treba duže vremena da bi se proradile, jel? Pogotovo kod nekih kaznenih djela, onih najtežih. Tako da dobro je i to znati. Tako je. I ono što je važno, sve usluge za naše korisnike su besplatne. Znači, mi smo financirani kroz taj program, a onda za korisnike je svaka od tih usluga besplatna. I zapravo naša uloga je tu, znači, osnažiti žrtvu, odnosno svjedoka,
dati joj informacije, znači koja ona to prava ima kao žrtva ili kao svjedok u postupku, napisati eventualno neki zahtjev, dopis kako bi ostvarila ta prava, pokazati joj kako izgleda nekakav postupak, što može očekivati od trajanja, ko će biti tamo, što se od nje očekuje i slično. Možemo ići dakle kao pratnja sa njom na određenu instituciju, pa ćemo na primjer dok nije pozvana u sudnicu čekati sa njom, što zna biti nekad vrlo korisno, pogotovo kad je tamo negdje i okrivljenik pa ga zapravo ne želi susresti ili ne želi biti sama kad ga susretne, jel? Možemo biti također na samoj raspravi, ročištu, iskazivanju sa tom osobom. I naravno, mi uvijek ostanemo i poslije dok se malo dojmovi slegnu, jer nije baš lako iskazivati, čak ni u nekim kaznenim djelima koji možda nisu toliko teški, a kamoli u onima koji jesu, kao što su recimo pokušaj ubojstava, silovanja i slično. Tako da, ono što je važno spomenuti je da dok smo sa žrtvom ili svjedokom na nekakvom iskazivanju, mi se ne smijemo miješati u sam tijek postupka. Znači, na nama je dok to iskazivanje traje, da smo tamo, da osoba zna, gle, tu sam za tebe, nisi sama i kad izađeš nećeš biti sama, da joj olakšamo taj dio. I zapravo kad je pripremamo, osim ovih informacija o pravima, također je pripremimo kako sve to skupa izgleda, podsjetimo je na neke stvari kao što su recimo probajte se dan ranije prisjetiti kako je sve to išlo. Možda će vam se nekad činiti da to izgleda kao da neko uzima neko izvješće, a to je vaš život i neka vaša trauma, ali to je bitno za postupak, nemojte to shvaćati osobno. Prisjetite se što više detalja, nemojte zaboraviti poziv i osobnu uzet da uopće možete ući na sud. Kažemo ko će biti tamo ovisno o kojoj se fazi postupka radi. Znači, riješimo sve te neke možda nedoumice, neke stvari koje naše stranke zanimaju, tako da se više ne brinu oko toga, plus znaju da je neko tamo sa njima koji će im pomoći od samog ulaza, dolaska i bivanja tamo do kasnije odlaska. I onda se one mogu fokusirati na iskaz koji je jako važan za sve kasnije dionike u postupku, znači od državnog odvjetništva i od suca, odnosno sudova. Važno je dobiti što kvalitetni iskaz. Sud baš, odnosno suca, baš ne impresioniraju nekakvi emotivni ispadi, koliko god oni bili opravdani i normalni i prirodni, sudac želi strogo, kratko, jasno, bez puno. Mislim, ima različitih situacija. Uzimaju oni u obzir i neki više, neki manje, i stanje žrtve i sve, ali naravno i mi uvijek isto govorimo, sud mora dobiti određene podatke da bi mogao dalje postupati. Da, osoba možda ponekad nije ni svjesna da nije rekla ono što je trebalo reći, da je rekla nešto nepotrebno, njoj je to važno, sigurno, ali je zapravo... Ali zapravo nama neka stranka zna reći, ali ja nisam pravnik, kako ću se ja izraziti? Onda mi kažemo, ali vi ne morate biti pravnik. Znači, vi ćete reći ono što smatrate da je bitno, a onda će državni odvjetnik ili sudac ili već u kojoj smo fazi, oni će procijeniti šta je bitno i onda će oni to dati u zapisnik da se to zabilježi. Znači, nemojte se s tim zamarati. Onda im isto znamo reći, ako se naknadno nečeg sjetite, recite, oprostite, evo još bih dodala to, ako je bitno, mislim da je. Opet dalje, onaj ko vodi taj postupak će ocijeniti ili to je bitno za postupak ili nije, pa će unijeti. Znači, i na taj način isto, da nemaju neki još dodatni strah od toga. Jednako tako pripremimo ih i ako nešto nisu razumjeli, recite, molim vas, možete ponoviti, nisam razumjela. Ako se nečeg ne sjećate, dragocjena informacija. Da, recite, ne sjećam se, nemojte izmišljati. Da uopće osoba ima pojam da se sjeti da može to reći. Da, upravo to. U takvom stanju vjerojatno osobe nisu... Da. Dovoljno ni koncentrirane da nekakvu jednostavnu formulaciju izgovore. Ako ih vi ovako pripremite kvalitetno, to su baš nekakva uporišta čvrsta koja mogu od točke A do točke B u onom nekakvom emotivnom, teškom stanju ih dovesti. Mm-hmm. Da, i naša uloga je recimo, sad kad spominjete ova teška emotivna stanja, recimo zna se desiti da je osoba preživjela nešto što je traumatično, dolazi prijaviti na policiju, policija je dužna dati onu obavijest o pravima žrtve, neki pročitaju, neki samo daju, ali zapravo stranci to apsolutno ništa ne znači. Prvo, ako joj čitaju, pa neka čak i u kasnijim fazama,
ili nije u stanju. Kako se osoba može koncentrirati? Nije u stanju shvatiti. Ili jednostavno ne razumije taj strogo pravni izričaj. I onda, a što piše u toj obavijesti? Pa znači, odnosno, tu piše koja ima prava. Recimo da ima pravo na stručnu pomoć. Onda mi kažemo, ok, to vam je recimo ovo što vam mi nudimo. Znači, idete kod našeg psihologa ili dobit ćete neki savjet koje imate pravo ili napisat ćemo vam neki zahtjev da ostvarite to pravo ili slično. Jel? Znači, na taj način. Pa joj onda objasnimo da mi uvijek preporučujemo strankama da je dobro kad ih pitaju, a to ih pitaju od policije pa sve do završetka glavne rasprave, ako prethodno nije joj pitano, da li želi preuzeti i ulogu oštećenika, odnosno oštećenice u postupku. Onda mi kažemo, tu vam je uvijek dobro reći da, zato što vam to daje malo širi opseg prava koja vi kasnije možete koristiti, a ne morate. Znači, na vama je izbor. Ali ako kažete ne, ako ste samo se deklarirali kao žrtva, onda nećete moći ta prava dodatno koristiti. Recimo, jedno od tih prava je i onaj imovinsko-pravni zahtjev. Onda ljudi ne znaju što to uopće je. Pa mi kažemo, to vam znači da vi možete podnijeti, tražiti naknadu štete, ta šteta vam može biti, pa vam piše materijalna. To znači, recimo, ako vas je neko pokrao, imali ste krađu unutra, ne znam, 3000 kuna, mobitel, šta znam, šta sve ne, znači, onda možete potraživati takvu vrstu štete, a ne materijalna je, recimo, u ovim drugim situacijama kad se radi o nekakvom pretrpljenom, recimo, strahu, duševnim bolima i slično. I onda kad vi to tako čovjeku rastumačite, onda je sad njemu ipak malo jasnije šta je to imovinsko-pravni zahtjev. Jel? Kad se dođe na neku od institucija, neko će to možda tako objasniti, neko neće i ljudi najčešće ne znaju što je to. Uh-huh. Onda im objasnimo da na zahtjev mogu, ne znam, dobiti isto uvid u spis predmeta, recimo, ne znam, da mogu, ukoliko odvjetništvo odustane od progona, da mogu preuzeti progon, da to znači da oni dalje nastavljaju ili da mogu podnijeti nekakvu privatnu tužbu i slično. U principu, ono što njih zanima, znači mi njima sad nećemo čitati, objašnjavati svih, ne znam, 15 ili koliko je prava. A vi možete i procijeniti što je u određenom trenutku bitno, tako da ju ne opterećujete sa previše informacija u isto vrijeme, vjerojatno osoba ne može to sve ni percipirati. Tako da je dragocjeno u svakom slučaju ova vaša pomoć. I recimo pomoć. Ovo što ste rekli, znači naravno, ako je tek na početku, ako je tek prijavila, mi joj sad nećemo govoriti od tuda pa do završetka postupka, nego ćemo joj reći šta je neposredno slijedi. Korak po korak. Tako, i kako je mi možemo pomoći. Onda kad riješimo tu prvu fazu, onda ćemo reći, ok, sad vam slijedi ova druga, tu možete tražiti ovo, mi vam možemo pomoći na ovaj način, ako želite. I idemo zapravo korak po korak. Jer se ljudi pogube i u toj terminologiji, ne znaju gdje su, plus zavisi u kakvom su psihičkom stanju. Uh-huh. Tako da, pokazalo se stvarno evo korisno. I to je, recimo, jedna od izlagačica je bila i profesorica sa Pravnog fakulteta u Zagrebu, baš na ovom okruglom stolu, pa je rekla da jedna od zamjerki u našem sustavu je upravo to što žrtve na jedan nerazumljiv način dobiju koja su im prava, ne razumiju to jednostavno. Na tome isto treba poraditi, na toj komunikaciji prema žrtvama, da to njima bude razumljivo. Evo, velik posao odrađujete u tom pogledu. Ja vam želim puno uspjeha i dalje. Možda evo za kraj da podsjetimo na koji način vam se ljudi mogu obratiti. Postoje i leci, evo jedna korisna brošura gdje je sve objašnjeno. Na ovim javnim akcijama ste dijelili te materijale građanima. Pa evo, na koji način vas mogu kontaktirati i tko sve može vam se javiti? Pa evo, dakle, znači mi smo kroz ovaj program otvoreni za pomoć svim punoljetnim osobama, muškarcima i ženama jednako. Usluge su za njih besplatne. Ove nekakve opće informacije mogu saznati i kroz ovaj letak koji tu mogu vidjeti. Tu znači piše koje usluge pružamo, nešto od ovog što smo pričali. Gdje su ti letci dostupni? I naši kontakt podaci. A letke mogu pronaći, dakle, mi na određenim institucijama imamo male infopultove koji sadrže upravo ovakve letke. Imamo ih recimo konkretno u Županijskom sudu tu u Karlovcu, tu je ujedno i općinski sud i županijsko i općinsko državno odvjetništvo, pa svi koji dolaze tim nekim poslom mogu vidjeti. Isto tako u općoj bolnici, u domu zdravlja, u policijskoj postaji, policijskoj upravi, centar za socijalnu skrb. Stavljali smo i van Karlovca, recimo, stavljali smo i u Dugaresi, Vojniću, Slunju,
Tako da, ako ljudi idu na neke od tih institucija, znači ne na svim ovima, nekako smo najprije išli pokriti Karlovac i Gospić kao središta, s obzirom da tu ljudi često i dolaze kako bi riješili sve te nekakve predmete koje imaju, pa onda onuda kud prolaze da mogu i vidjeti, jel? Te infopultove sa lecima. Ali svakako ali, vama u žensku grupu Karlovac. Da, znači nama se mogu javiti svakim radnim danom od 8 do 16, mogu doći osobno, ulica Vlatka Mačeka 6, s tim da mi nekako uvijek apeliramo da nas prethodno nazovu, jer možemo biti ili na terenu ili imati neku drugu stranku, pa je najbolje nazvati na 047-600-392. 600-392. Tako je. I onda se vidimo o čemu se radi, dogovorimo se za susret i onda uživo možemo riješiti dalje sve što je potrebno. Naravno, kad se radi o nekim o strankama koje nam dolaze s područja Ličko-senjske županije, njima baš nije tako jednostavno doći do nas. Ali onda mi nekako probamo iskoristiti kad idemo na dežurstvo na sud u Gospić ili kad imamo pratnje na općinsko državno odvjetništvo s kojim imamo fantastičnu, recimo, suradnju baš po pitanju pratnji. Tako da, evo, na tome im se zahvaljujemo. Onda možemo se i tamo naći sa njima ili, recimo, psihološko savjetovanje je moguće i telefonski odraditi jer to ne zahtjeva nužno ovakav kontakt jedan na jedan, iako je uvijek lakše kad je uživo, ali moguće je i telefonskim putem. Mogu nam pisati na mail adresu podrska.korak@gmail.com. Mogu nam se javiti na našu Facebook stranicu Ženska grupa Karlovac Korak, odjel za projekte i razvoj. Dugačak je naziv, ali samo ženska grupa. Kada pa pišu, izbacit će im se. Da. Znači, otvoreni smo stvarno za sve vidove komunikacije, pa onda, ovisno od slučaja do slučaja, vidimo što je dalje potrebno i na koji način možemo pomoći. Tako da, u svakom slučaju, evo, pozivam sve koji se nađu u svojstvu žrtve ili svjedoka ili znaju nekoga, da nam se sa povjerenjem jave. Evo, mi ćemo dati sve od sebe. Velim, u cijelom tom procesu mi zaista surađujemo i sa policijom, sa odjelima za podršku, državnim odvjetništvima, sudovima. Imamo zaista lijepa iskustva sa određenim djelatnicima unutar svih tih institucija. Naravno da postoji još puno prostora za rad i za unapređenje i to je ono što čemu zapravo stalno i težimo. Pa evo, znači i u ovoj godini, za razliku od proteklih, nećemo imati okrugle stolove, ali ćemo recimo imati javna predavanja koja će biti baš vezana uz jedan dio, će biti nešto sa psihološkog aspekta, nešto sa pravnoga. Evo, već sad znamo da će nam u Gospiću gostovati ženska soba, oni će pričati o seksualnom nasilju koje je sve češće. Evo, i nama u radu se pokazuje sve češće, pa smo tako i kroz jedan drugi projekt osigurali sredstva za edukacije upravo na tu temu koje nam slijede evo sad u ožujku, to je baš neposredno. Uh-huh. Tako da će nam naravno koristiti i kroz ovaj program, jer mislim sve to povezano jako. Uglavnom, mi ćemo pravodobno izvještavati i kroz medije i kroz našu Facebook stranicu, web stranicu o aktivnostima, o svemu što se dešava. Tako da naši građani i građanke i na taj način mogu saznati o našim aktivnostima, a velim pomoć mogu uvijek zatražiti. Mi smo se tu dotakli letaka, imamo i jednu malu brošuricu u kojoj je navedeno što je to mreža podrške, koje usluge pružamo, kako nam se ljudi mogu javiti. Znači, i tu su sad navedene sve ove županije i organizacije, tako da ako je neko iz druge županije isto tako, se može informirati koja su to prava koja žrtva ima, da su usluge besplatne. A isto tako svi se mogu informirati i na web stranici samoga programa, to je www.mrezapodrskeisuradnje.com, pa i tamo isto mogu naći neke informacije. Evo, Sandra, hvala vam puno. Ovog puta smo se više fokusirali na ovaj program, iako ženska grupa Karlovac Korak puno radi sa žrtvama obiteljskog nasilja i najčešće radite, no to je tema za neku drugu emisiju. Ja vam želim od srca puno uspjeha u radu i naravno da ćemo pratiti sve vaše aktivnosti. Evo, na raspolaganju smo, pa samo javite, pa ćemo opet neku emisiju sljedeću napraviti da čujemo što ima novoga. Može, hvala vam pače. Puno. Da pače, evo, hvala i vama i pozdrav vašim gledateljima i gledateljicama. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i vidimo se sljedećeg tjedna.